Cijenjeni gledatelji, pred vama su Kroinfo vijesti za 24. srpnja. Hrvatsko nacionalno vijeće uputilo je javni poziv za prikupljanje predloga za dodjelu priznanja HNV-a za 2018. godinu. Poziv se odnosi za dodjelu triju priznanja Ban Josip Jelačić za društveni rad u hrvatskoj zajednici, zatim priznanje dr. Josip Andrić za doprinos hrvatskoj kulturi i priznanje Pajo Kujundžić za doprinos obrazovanja na hrvatskom jeziku. Uz obrazloženi prijedlog na hrvatskom jeziku u pisanom obliku potrebno je dostaviti dokumentaciju kojom se dokazuju navodi iz predloga, te kratak životopis predloženog kandidata. Podnositelji predloga mogu biti sve pravne i fizičke osobe. Prijedlozi se dostavljaju putem preporučene poštanske pošiljke ili osobno u zatvorenoj kuverti na adresu Hrvatsko nacionalno vijeće, Preradovićeva broj 13, 24.000 Subotica, s naznakom za javni poziv za dodjelu priznanja. Rok za dostavljanje predloga je najkasnije do 1. rujna 2018. godine. Imena dobitnika priznanja bit će objavljena u listu Hrvatska riječ na internetskoj stranici HNV-a te drugim sredstvima javnog priopćavanja. Priznanja će biti svečano uručena 15. prosinca 2018. godine na obilježavanju praznika Hrvatske zajednice u Republici Srbiji. Ovo ljeto počelo je s obilnim padavinama i jakim pljuskovima. Takvo vrijeme dobrim je omelo planove poljoprivrednicima u obavljanju njihovih poslova na polju. Žetva je gotova, a je li velika količina kiše loše utjecala na rod žita, upitali smo agronoma Pavla Kujundžića. Pa nažalost, ovogodišnji rod je znatno umanjen zbog kiša koje su pale tokom juna mjeseca. Bilo je puno više padavina nego što je proseka i pšenica je bila u takvoj tehnološkoj zrelosti da je ta kiša naškodila. Tako da je kvalitet te pšenice dosta slabiji nego prethodnih godina. E sad, to se, što se tiče hektolitra, a vidjet ćemo ta unutrašnji kvalitet, znači proteini i gluten, kakvi su tu početi, su urađene su neke analize, on čak i nije stradao, znači tu je na nivou kao i u prosječnim godinama, a negdje čak i malo iznad prosjeka. Svečano otvorenje izložbe slika nastalih na 21. međunarodnoj likovnoj koloniji Bunareć 2017 održat će se u svečanoj dvorani Hrvatskog kulturnog centra Bunjevačko kolo 28. srpnja o 19. sati. Izložba će biti otvorena do 28. kolovoza. U povodu 100. obljetnice smrti na grob poznatog subotičkog atletičara Đure Stantića u Bajskom groblju, jedina njegova živa rođaka i poštovatelji položili su nedavno vijence i cvijeće. Prisjetili su se njegova kratkog života kao i iznimnih sportskih postignuća u tadašnjoj Ugarskoj. Karijeru je počeo pojavljivanjem na takozvanoj paličkoj olimpijadi početkom 20. stoljeća. Došao je u odijelu i čizmama, te njegova prijava za maraton nije prihvaćena. On međutim nije odustao. Bio je zainteresovan za atletiku, krenuo je u čizmama, nisu ga prihvatili, ali on je ipak veći krug i bio je prvi. Tada ga je primetio njegov trener Matković i preuzeo ga. Vrlo je mlad umro u 40. godini, ali eto mi familija i simpatizeri rado ga se sećamo. Đuro Stantić je prvi čovjek koji je postao svjetski prvak, a druga stvar, 1901. u Berlinu bio svjetski prvak na 75 km. Nakon nekoliko godina njegovi uspjesi su bili toliko važni da 40 ljudi iz Ugarske, znači Mađarske, je otišlo na olimpijadu. Među njima je bio i Đuro Stantić. Priznanje, o Đuri Stantiću postoji ovaj bili grob, postoji jedna mala ulica, 200 metara dugačka u Keru, paralelno sa Beogradskim putem, i to je sve što o Đuri Stantiću mi danas znamo. Troje njegovih poštovatelja reklo je da će nastaviti tražiti da se Đuri Stantiću kao zaslužnom sportašu Subotice podigne spomenik. Cijenjeni gledatelji, bile su ovo još jedne Kroinfo vijesti. Hvala na pozornosti i ugodan dan.